Glavna korist interneta je brža komunikacija kroz korištenje e-pošte i transmisija datoteka koje se mogu slati bez diskete. Društvene mreže znače aktivno sudjelovanje u virtualnim zajednicama, a najpopularnije su The Facebook i MySpace. Ove vrijedne lekcije nisu namijenjene ljudima koji su doputovali vremeplovom iz 15. stoljeća, niti djeci predškolskog uzrasta, niti je ovo šala. To su stvarna predavanja koje je sretnim polaznicima veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru držao stručnjak za internet naš ministar obrane dr. Mario Banožić. Dijelovi su to nastavnog materijala koje je napisao Banožić, a koji po minucioznosti i stručnosti podsjeća jedino možda na doktorat njegovog stranačkog kolege Vice Mihanovića. Puno je danas naučila i naša Petra Mlačić. World Wide Web označava paučinu isprepletenu po cijelom svijetu, što slikovito opisuje stvarnu koncepciju tog servisa. Još u školi, jer učicu dizao vešto. FTP omogućava da datoteke koje su napravljene na jednom računalu budu prenesene na drugo računalo bez prebacivanja na diskete ili neke druge medije. Ovo što sam pročitala, Mario Banožić, ministar i profesor, uči studente preddiplomskog studija veleučilišta Lavoslav Ružička u Vukovaru na predmetu e-marketing. Twitter ne traži nikakva podešavanja instalacije, već nakon registracije korisnik dobiva svoj profil s adresom i može početi cvrkutati. To je jedan od tri predmeta na kojem tamo predaje. Nastavni materijal s ovim informacijama u obliku knjige nije izdao 1996. nego 2020. godine. Kako bi analizirali sve što je profesor Banožić napisao, zapravo smo u školske klupe sjeli s nekim ko se zaista bavi e-marketingom. Pa evo reci mi, kad tebi dođe i želi se zaposliti netko sa diplomom e-marketinga, njegovo znanje o što donosi budućnost društveno umrežavanje, jel bi ti to bilo vrijedno? Pa ne bi, naravno. To nije na veleučilišnoj ili sveučilišnoj razini. Ovaj priručnik bi bio danas u 2023. ili tada u 2020. čak i prilagođen za osnovnu školu. Znači da ih nauči nekakve osnove. U predavanju profesor Banožić kaže da se s internetom na mobitelu primarno služimo za čitanje e-pošte. Jedan slajd ovako kaže: računalna mreža internet omogućuje transfer dokumenata uz minimalne troškove, naime, rijeđe se događaju kašnjenja, oštećenja pošiljke i slično. Da, mislim, ako vam pošaljem privitak u e-pošti, sad ću pokušati koristiti ovu terminologiju, ona se može oštetiti recimo ili može zakasniti, ali općenito da li je ovome mjesto ovakvom jednom priručniku, čak i za uvod, po meni nije na ovoj razini. Profesore Banožić, već 2010. rijetko je tko koristio MySpace, 2020. to nije bila najpopularnija mreža uz The Facebook, kako se ne zove od 2005. Vjerujem da vojska TikTokera, koji su tada negdje rođeni za MySpace, niti ne zna. A vidiš, ovo je priručnik koje je dobro stručno vijeće veleučilišta, jel? Međutim, ova hrpa PowerPoint prezentacija objavljenih u knjizi ima tri recenzenta. Zašto se ovo pričamo? Zato što je ministar Banožić, koji je i doktor znanosti u području ekonomije te docent, nedavno podnio zahtjev Ekonomskom fakultetu u Osijeku za pokretanje postupka izbora u zvanje izvanrednog profesora. Ima potpuno pravo to napraviti, aplicirati za znanstveno-nastavni izbor u tog naslovnog izvanrednog profesora. Međutim, sporno je što to, po meni barem, radi iz pozicije ministra obrane, gdje zapravo se može govoriti o eventualnom pritisku ili utjecaju na članove povjerenstva koji će to procjenjivati. Slično stvari vidi i bivša ministrica obrazovanja. Je li u redu da on kao ministar sada se ide izabrati u zvanje izvanrednog profesora? Iz dva razloga, jer uvijek se postavlja pitanje utjecaja, jer si ti na nekoj utjecajnoj političkoj poziciji. Drugo je pitanje kakvi pak su to uvjeti koje ti možeš ispuniti usput. Od prošlog izbora si imao kao 5 godina i sad si to cijelo vrijeme bio ministar i ispunio si zahtjevne znanstvene uvjete. Zbrajat će mu se i znanstveni radovi. Sjetimo se da ih je 7 objavio s Gabrielom Žalac, ali uz to sve Banožić predaje i na Vojnom sveučilištu dr. Franjo Tuđman ekonomiju obrane. Međutim, najzanimljivija stvar je da je ovakva knjiga jedan od uvjeta rektorskog zbora za napredovanje u tog naslovnog izvanrednog profesora jest recenzirani nastavni materijal odobren od strane stručnog vijeća visokog učilišta.
S obzirom da Mario Banožić nakon posla ministra žustro želi u akademsku zajednicu, možda bi mu sljedeći zalogaj mogla biti katedra povijesti. Mnogi podaci su ozbiljno zastarjeli. Jer tamo su otišli i CD, i kazete, i MySpace, i diskete, profesore.